da je gospodin iscijelio, kome je oči otvorio. Današnje evanđelje govori o Lazaru, o velikom također čudu, da je Isus, pokazao da je on gospodar života i smrti i da pred njim smrt nema konačnu riječ. Zapravo je to uvod u ono što će se dogoditi uskoro, kada Isus bude podignut od mrtvih, kada bude pobjedio i svoju vlastitu smrt. Danas je posljednja nedjelja Korisma. Dakle, iduća nedjelja je svjetnica. Za dva tjedna je Uskrs. Vrijeme brzo prolazi. Proći će i ovo naše vrijeme ovdje na zemlji, ali ostaje nam nada, ostaje nam sigurnost da onaj koji je rekao ja sam uskrsnuće i život, vječni život, da je to stvarnost za nas, stvarnost za tebe i za mene. Mnogi danas vjeruju u Boga, ali mnogo je manje onih koji vjeruju u zagrobni život, koji vjeruju u vječni život, u uskrsnuće mrtvih. Ali ove istine su nerazdvojni dio kršćanskog vjerovanja. Oni koji sebe nazivaju kršćanima, a ne vjeruju u zagrobni život, uskrsnuće mrtvih, ne samo da se ne mogu nazvati kršćanima, već su to ljudi bez nade, bez cilja, bez vječne sigurnosti koju Bog nudi svojoj djeci. Zapravo, na taj način sami sebe oštećuju i lišavaju mnogih blagoslova koje Gospodin ima za njih. Vjera u zagrobni život, u uskrsnuće mrtvih, zna zbunjivati. Kada mi u istinu to odlazimo u Bogu, kada odlazimo u nebo, kada odlazimo, kako mi to kažemo, biblijskim riječnikom, u raj. Odmah nakon smrti ili nakon uskrsnuća tijela pri Kristovom drugom dolasku. O zagrobnom životu postoji nekoliko teorija. Rimokatolici vjeruju da nakon smrti postoje tri stanja. Nebo, raj, dakle, čistilište i pakao. Nebo je mjesto gdje nakon smrti dolaze oni koji su, dakle, posve očišćeni, tako kaže katekizam katoličke crkve. Oni koji su živjeli u Kristu, ali nisu posve očišćeni u času smrti, odlaze u čistilište. To je mjesto gdje se kroz čistilišnu vatru pojedinac čisti od određenih manjih grijeha, te nakon nekog vremena, a uz pomoć molitava crkve, odlazi u nebo. Pakao je konačno odredište onih koji su dakle živjeli potpuno bez Boga, u njega odlaze nepokajani griješnici. Ono što je dakako za nas podno u svjetlu biblijske objave, jest učenje u čistilištu. Prvo zato što ga ne nalazimo u Bibliji, dakle nemamo taj nauk tako jasan, dakle, u Božjoj riječi, a drugo, što potom, dakle, ako odlaze oni koji posve nisu očišćeni u ovome životu u čistilište, onda je to zasigurno odredište svi kršćana. Jer tko to može otići posve čist, Božja riječ kaže, da je jedini koji je bez grijeha hodao ovom zemlju i jedini koji je bez grijeha bio na ovoj zemlji jest naš spasitelj Isus Krist. Drugo hebrejsko vjeroispovjedanje, na primjer, kaže vjerujemo da vjernici nakon tjelesne smrti idu ravno Kristu. I zato ne trebaju posredovanje živih, molitve za njih, niti kakve službe živi. Isto tako vjerujemo da su nevjernici nakon smrti odmah bačeni u pakao iz kojega nema izlaza bilo kakvim posredovanjem živi. To nam je jasno iz one priče o bogatašu i Lazaru. Dakle, u Bogom Lazaru. Bogataš je htio promjenu stanja, ali nije tako priča. Određene vjerske zajednice poput adventista i Jehovinih svjedoka, oni ne vjeruju u zagrobni život i u vječnost duše. Po njihovom učenju duše pokojnika spavaju do dana uskrsnuća. Tek po uskrsnuću mrtvi, oni koji su umrli u Gospodinu, naslijedit će obnovljenu zemlju, obnovljeni raj. Dok će grešnici uskrsnuti nakon tisućugodišnjeg kraljevstva, te biti jednostavno
uništen. I ovo učenje je nakako u svijetu Svetoga pisma neprihvatljivo. Sukladno biblijskom vjerovanju, duša je besmrtna. To ne znači da je čovjek besmrtan u onome smislu u kojem je Bog besmrtan. Jer Bog nema svoj početak za razliku od čovjeka. Čovjek ima svoj početak. On je stvoreno, stvoreno biće. Ali duša je ona koja nastavlja egzistirati i nakon čovjekove smrti. Mi smo do sada već u nekoliko navrata vidjeli, dakle, i propovijedali i slušali propovijedi, jel, o tomu što je to prouzročilo smrt. Plaća za grijeh je smrt, ali smrt nije kraj. Nakon iskustva koje nazivamo smrt, čovjek odlazi u nebo ili pakao. Stvarno su to mjesta o kojima Biblija govori na mnogim mjestima. Kada razmišljamo o raju, imamo na umu sljedeće. Blaženo stanje vjerujućih nakon smrti. Nakon smrti duše vjerujućih odlaze na mjesto blizine Božje, prisutnosti Božje. To mjesto koje u našoj takve vjerničkoj terminologiji nazivamo nebo, mjesto je susreta nas s Kristom. Ali nas i svih onih koji su prije nas živjeli u Gospodu. To je nebeska crkva. Da bismo jednoga dana bili dio te nebeske crkve, potrebno je danas u potpunosti biti dio Kristove crkve na zemlji. Biti dio njegova tijela. Ne samo dio određene denominacije, određene kršćanske crkve. Ja pripadam ovoj crkvi i onda sam siguran. Idemo ne. Moramo biti, dakle, dio Kristove crkve. Njegovi otkupljenici, njegova nevjesta. Već smo naglasili da je križ spona između čovjeka i Boga i moramo prihvatiti Kristov križ, odnosno Krista kao svoga osobnoga spasitelja i Gospoda. Jer po žrtvi križa Krista spasava. Nebo ili raj, to je novo nebo i nova zemlja nakon uskrsnuća vjerujući. Božja riječ nam govori kako će nakon Kristovog uskrsnuća zbiti se i uskrsnuće vjerujući. Dakle, dolazi do sjedinjenja duše vjerujućih i njihovih tijela, koja će svakako poprimiti novi, nepropadljivi oblik. Tada nastupa vrijeme Kristove apsolutne, vječne vladavine. Vrijeme u kojem će Bog, kako kaže Otkrivenje, otrti svaku suzu s njihovih očiju. Smrti više neće biti. Neće više biti ni tuge, ni jauka, ni boli, jer stari svijet prolazi, prođe. Vjerujemo u vječni život, u raj, jer vjerujemo u ljubav Božju. Ivan nam kaže u svome evanđelju da je Bog tako ljubio svijet, da je dao svoga jedinorođenog sina, da ni jedan koji u njega vjeruje ne propadne, ne pogine, već da ima život vječni. Bog je stvorio ovaj svijet iz ljubavi, čovjek je odlučio ne uzvratiti Bogu na to ljubav. To je bio čovjekov izbor. Mnogi se pitaju zašto je Bog dozvolio da čovjek padne u grijeh. I odgovor koji nam se nameće iz Biblije je da Bog je poštivao slobodu čovjeka na početku. Čovjek je imao slobodan izbor. On mu se nije nametao, dakle, Bog čovjeku i ne traži na silu poslušnost i uzvraćenu ljubav. Naše služenje Bogu, naša ljubav prema Bogu treba biti naš slobodni izbor i naša vlastita žrtva, kao što svaka ljubav i ljudska ljubav mora biti izbor, žrtva i znak, dakle, potpune predanosti. U svojoj ljubavi prema nama ljudima Bog je odlučio čovjeku omogućiti ponovni put u izgubljeni raj. Taj put je Isus, sam Isus. On kaže, ja sam put, istina i život. Evanđelje po Ivanu 14.6. On je put, on je istina, on je život. On je odgovor na temeljna čovjekova pitanja.
Isus je odgovor. Sigurno imamo mnoga pitanja i ne nalazimo uvijek odgovor na njih, ali doista Isus jest odgovor. Križ postaje simbol ljubavi i to prezreno gubilište postaje dobitak za sve one koji u podnožju Kristovog križa ostave terete svoga života, sve svoje slabosti, sve svoje bijege, te prihvate zagrljaj Kristove ljubavi s križa. Isus nam je i na križu pokazao koliko voli griješnika. Jer je pokajanom razbojniku oprostio, zagrlio ga. Pokajani razbojnik je zapravo na križu bio zagrljen od Isusa. Pred sve nas se danas postavlja pitanje, hoćemo li prihvatiti tu neizmjernu ljubav Božju prema nama ili opet učiniti istu grešku naših praroditelja i okrenuti leđa Gospodu. Smrt nije kraj. Smrt je prijelaz iz ovozemaljskoga života u vječni život. Ovo je naše smrtno tijelo raspadljivo, ali duša je vječna. Za one koji su prihvatili Krista kao svoga osobnoga spasitelja i Gospodina, za one koji su vjerovali njemu i očekivali njegov povratak, smrt je zapravo početak jednog novog dijela vječnosti. Jer već i ovdje mi započinjemo svoju vječnost i hod s Kristom, ali kada Gospodin dođe po nas ili mi k njemu odemo, zapravo započinjemo to razdoblje apsolutne vječnosti. Ali Biblija nam otkriva da raj nije jedino mjesto gdje ljudi odlaze nakon smrti, odnosno gdje će otići nakon Kristovog povratka. Osim što govori o raju, Biblija govori o paklu. Paklo je Isusa stvarno mjesto kao i raj. Imamo priču o bogatašu i Lazaru. Govori nam Božja riječ, ko brata nazove luđakom, odgovarat će paklu. Ne bojte se oni koji ubijaju tijelo, a duše ne mogu ubiti. Bojte se radi onoga koji može i dušu i tijelo uništiti u paklu. Govori nam se o sinu paklenom, u otkrivenju, kaže, njihov zavodnik đavo bi bačen u ognjeno i sumporno jezero, gdje se također nalaze zvijeli lažni prorok i bit će mučeni dan i noć u vjekom. Dakle, jasno nam je iz Biblije da postoji mjesto koje se zove pakao, mjesto koje je također vječno i u kojem stanovnici prolaze muku dan i noć. Teško je u potpunosti razumjeti prirodu pakla. Srednjovjekovna crkva, a i danas neke crkve razumiju pakao kao stvarno mjesto teškog mučenja. Opisi pakla su stravični. Opisuju se razni mazovi, vječni plamen koji muči tijela i duše stanovnike pakla. Uz to se zna dogoditi da netko tvrdi da je bio u paklu, pa onda to opiše na još drastični način i što sve tamo dakle se nalazi. Našem je razumu teško prihvatiti da je ovakav opis pakla stvar. Pa je novija evanđelska terminologija sklonija govoriti o paklu kao mjestu duhovne, duševne otuđenosti od Boga. A to svakako stvara muku jer nismo dakle sa našim Gospodom. No koliko god mi pokušavali ublažiti ideju paklu i koliko god našim mislim razumom on biva neobjašnjiv, on je stvaran. Kao što je stvaran i raj. Ne možemo vjerovati u raj ako ne vjerujemo u pakao, kao što je apsurd vjerovati u Boga, a ne vjerovati u đavo. Jean Calvin u svojim institucijama objašnjava zašto se upotrebljavaju ovako drastične, zastrašujuće slike pakao. Pa kaže sljedeće. Izvjesno je da je Sveti Duh htio ovakvim riječima opisati krajnji užas koji će dirnuti sva čuva. Koliko takve riječi treba da nas pouče, ne bi li nekako zamislili bijedan položaj griješnika, toliko prije svega treba da usmjerimo misao na nesreću razdvojenosti od Boga. Već Calvin, dakle, evo, davno govori o biti pakla, odvojenost, vječna odvojenost od Boga. No mi vjerujemo i uskrsnuće tijela nakon Kristovog Boga. Krist je uskrsnuo, to je vjera crkve. No što nam garantira da je Krist stvarno uskrsnuo, da to nije samo kršćanska legenda koja ima za cilj učvrstiti kršćanstvo kao vjeru. Mi ćemo ovih dana više o tome govoriti.
o značenju uskrsnuća. Zašto je Hrist uskrsnuo? I koji su argumenti u prilog da je on to isto uskrsnuo, ali evo samo sada recimo, apostol Pavel kliče i kaže, ako Hrist nije uskrsnuo, bez ikakve vrijednosti naša vjera, jer ako Hrist nije uskrsnuo, onda je zalud, dakle sve ruše se temelji kršćanstva. Ovih dana, dakle, govorit ćemo o Hristovom uskrsnuću, govorit ćemo što ono znači za nas, a evo danas smo kroz ovaj događaj, dakle, uskrsnuća Lazarevog zapravo i sami ohrabreni, da je pred nama vječnost, kao što je Hrist pobjedio smrtu u Lazaru, kao što je pobjedio u sebi, tako će pobjediti, tako je pobjedio već u nama i tako će i nas podići iz naših grobova, da bismo, kako smo čuli u prvom čitanju, doista bili u potpunosti njegove. Gospodina Stup, kao što je prilazeći grobu Lazarevom zaplakao, drugi su vidjeli i rekli, vidi kako ga je ljubio. Vidjeli su dakle ljubav Hristovu u njegovim očima, u njegovim suzama, prema ovome čovjeku. Mi njegovu ljubav vidimo na križu Golgotskom za svakog od nas. Gospodin nas je ljubio, za nas umro, da bismo mi vječno živjeli. Neka nas Bog blagoslovi po ovim istinama Božje riječi. Amen.